Kadeti košarkaša kluba Brod nastavljaju s pobjedama u natjecanju koje se od prošle godine zove Kup regija. Nakon što pokraj Košarkaške akademije Osijek nisu uspjeli ostvariti plasman u jedinstvenu kadetsku Hrvatsku ligu, izabranici trenera Krunoslava Rimca okrenuli su se natjecanju u kojem će pokušati ostvariti plasman na polu završnicu državnog prvenstva. Osim toga, od ove godine Košarkaški klub Brod s dječacima koji su 2003. i djevojčicama 2005. godište igraju Panonsku ligu. Jedno dobro iskustvo, imamo tu četiri mađarske ekipe, Akademiju Osijek, jednu srpsku i mi. Znači malo smo se proširili i što je sama draž tog svega, djeca će naravno upoznati ostale sredine, putovat će se, oni će dolaziti ovdje kod nas, odmjeravat ćemo znači, snage sa školama iz Srbije, Mađarske, vidjeti kako oni radi, razminjivati iskustva i naravno stjecanje novih prijateljstva. Mislim, rezultat je bitan u svemu tome. Mi jesmo pobijedili, ali ono što je ostalo iza toga je, mislim, još dragocjenije. U Panonskoj ligi nastupaju klubovi iz Istočne Hrvatske, Sjeverne Vojvodine te Južne Mađarske. U prvom kolu Brođani su bili na gostovanju u Subotici, u kojoj su dječaci i djevojčice zabilježili pobjede protiv domaće Nike. Treba uvijek utakmica nekih, ono, fali nam utakmica, možda ovo se igra svaka dva tjedna pa još upotpuniti neke utakmice i uvijek Mađarska, Srbija, dobro iskustvo otići u neke nove države, gradove, posjetiti neke ekipe, ono, vidjeti kako igraju i zabaviti se. Utakmica je zapravo bila ono, najmanji dio toga. Ja sam zadovoljan s tim, drago mi je da imamo takvu mogućnost da igramo i eto, nadam se da ćemo i tamo, osim dobre zabave, ostvariti dobre rezultate. U derbi utakmici trećeg kola u svojoj skupini u Kupu regija, kadeti Broda su sa 70-59 svladali Borovo. Bila je to teška i neizvjesna utakmica, a nakon prve četvrtine prednost je s 19-16 bila na strani gostiju, koji su ta tri koša razlike zadržali i na poluvremenu za 36-33. Iako je Borovo vrlo rano zbog osobnih pogrešaka ostalo bez svog kapetana i najboljeg igrača Josipa Kolara, koji je u prvom poluvremenu postigao 19 koševa, oni nisu pali u svojoj igri. Tako je uoči posljednje četvrtine bilo 46-45 za domaći sastav, koji je utakmicu prelomio koševima Blaževića, Stankovića, Čolaka i Odobašića, za konačnih 70-59. Htjeli smo od početka, ako smo bili u stanju da dobijemo utakmicu, da je dobijemo sa nekom višom razlikom. Međutim, evo zadnjih 3 minute mogli smo to napraviti jer su njihovi ovi ključni igrači izašli sa 5 faulova van. Na kraju 11 razlike za nas, pokušat ćemo to zadržati, ali pokušat ćemo naravno tamo dobiti utakmicu i to nije isto isključeno sa boljim pristupom, prije svega energijom i ovi stvari koje su danas bile dosta loše, znači od samog završetka, znači zicer i slobodna bacanja koja nas već očito imamo veliki problem s tim. U sastavu kadeta Broda najučinkovitije iz 25 koševa bio kapetan Branimir Stanković, dok je do njega Fabijan Čolak postigao 20 poena. Vrijedi izdvojiti 9 ubačaja Luke Blaževića, koji je kreirao važnu seriju kada se stvarala razlika, dok su svoj obol dali vrijedni Ivan Gašpar i Borna Odobašić. Dobra, agresivna utakmica. Ušli smo možda malo u grču. Trebalo nam je malo vremena da se pokrenemo. Trener je zvao time out, pokušavao objasniti malo što radimo krivo. Na poluvremenu je dao još više savjeta i na kraju mislim da smo i zasluženo pobjedili. Stvarno smo u drugom poluvremenu prelomili. Dobra obrana, agresivna, pressing i učimo na greškama i pokušat ćemo u idućoj utakmici bolje. Za kadete Broda bila je ovo druga pobjeda u prvenstvu iz dvije utakmice, dok imaju odgođeni susret protiv Belog Manastira. U sljedećem kolu ekipa trenera Rimca na domaćem će parketu 18. studenog ugostiti vrijednosnice Osijek.